Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Dragi pedašice, prištimani pedaši, u današnjoj emisiji morate vidjeti kako je bilo na presici stožera za civilnu zaštitu Krapinsko-Zagorske županije, gdje smo čuli najnovije podatke o koronavirusu. Isto tako bomo i pustili jednog mužikaša koji je igrao heligonku sa dana heligonke koja je održana u Petrovoj gori. Budite s nami, lučite nas. Dakle, na području Krapinsko-Zagorske županije evidentirane su 93 nove osobe pozitivne na koronavirus, od kojih je 14 testirano PCR testom te 79 brzim antigenskim testom. Oporavile su se 4 osobe te je trenutni broj aktivnih slučajeva zaraze s područja Krapinsko-Zagorske županije 1154 osobe. Broj novooboljelih u proteklih 7 dana na 100.000 stanovnika iznosi 427, dok je prije tjedan dana bio 543. U proteklih 7 dana preminuli su 4 osobe pozitivne na koronavirus, te ovim putem izražavamo sućut obiteljima. Želim ovdje istaknuti da dakle, mi dajemo kompletno podatke. Ako vidite podatke s državnog stožera, oni daju samo za PCR testove. Zbog toga su naši podaci nešto viši u odnosu na njihove, ali mi vam uvijek podijelimo koliko PCR, koliko brzim antigenskim. I naši podaci za našu županiju su kompletni. U općoj bolnici Zabok i bolnici hrvatskih veterana nalazi se 16 pozitivnih osoba na SARS-CoV-2. U zdravstvenim ustanovama Krapinsko-Zagorske županije trenutno imamo 19 pozitivnih djelatnika, od kojih 18 zdravstvenih. Prošli tjedan bilo je 27 pozitivnih djelatnika, od kojih 18 zdravstvenih. U ustanovama pružatelja socijalne usluge smještaja COVID pozitivnih je 8 korisnika i 7 djelatnika, dok je prošli tjedan bilo 8 korisnika i 13 djelatnika. I što se tiče raseljenih osoba, dakle na području Krapinsko-Zagorske županije trenutno se nalazi 166 raseljenih osoba iz Ukrajine. Svi su smješteni u privatno smještaju. Hvala vam lijepo. Mi u bolnici imamo trenutno 16 pacijenta. Mislim da smo prošle godine imali prvog pacijenta 15.9. Rekao, ova zbiljna priča je krenula 1.10. Mi cijelo ovo vrijeme, zapravo kroz od petog mjeseca do danas, smo imali, nisam zbrajao točno dane, ali mislim da jedno desetak dana nismo imali pacijenta u bolnici koji nije imao COVID. Sve ovo vrijeme zapravo na odjelu hitnog bolničkog prijema se nalaze COVID pacijenti i evo u zadnjih dva tjedna imamo povećanje broja pacijenta. Naravno da smo kroz ove 2,5 godine naučili mnoge stvari, tako da na svakom odjelu imamo izolacijske jedinice. Trenutno u bolnici je 16 pacijenata, 9 na pulmologiji, 1 na gastroenterologiji, 5 na hitnom bolničkom prijemu i 1 na neurologiji. To varira iz dana, da, jučer je bilo 14 dana, 16, hvala Bogu nemamo na respiratoru, ali ono što moram reći da su ti pacijenti sa COVID-om ne od COVID-a, većina njih. U principu ima blage simptome, ali ima primarne svoje nekakve bolesti koje su zakutno liječenje i pacijenti se iz tog razloga nalaze u bolnici. Svi pacijenti su starije životne dobi i ono što sam rekao, hvala Bogu, nema respiratora. Ono što mi sigurno očekujemo u narednom razdoblju je sigurno veći broj pacijenta, organizacija opet odjela na minus jedan, odnosno u suterenu gdje danas radi fizikalna terapija. To ćemo nakon novih godišnjih odmora polako uspostavljati s obzirom da pratimo situaciju sa brojem bolesnika kojima je potrebna hospitalizacija. Ali ono što nije dobro je da je brojka 16 28. što nije bilo niti jednu godinu. Zapravo ljeto je, a brojka je velika. Što će donijeti jesen, vidjet ćemo, pratimo i broj zaraženih, a naravno i potrebe i zahtjeve pacijenta, tako da ćemo i tome prilagođavati našu situaciju u bolnici. Pacijenti kojima je potrebno intenzivno liječenje će se trenutno nalaziti u hitnom bolničkom prijemu, u izolacijskim jedinicama koje su namijenjene za te pacijente. Eto, i vidjet ćemo što će se događati u narednih tjedan, dva, tri i u narednoj budućnosti. Razdoblje 14. druga polovica 7. mjeseca i prva polovica 8. mjeseca, usporedba broja oboljelih. Iz tih podataka koje imamo, dakle, vidimo da taj broj stagnira, dakle ne raste više broj kao što nam je rastao u 6. i 7. mjesecu.
Sad ćemo vidjeti kad se ljudi vrate sa godišnjih kako će biti dalje. I isto tako sam izvadio podatak da je od svih testiranih, dakle 55% je bilo pozitivno, što je veliki broj. Što se tiče evo broja preminulih u prošlom razdoblju, ja sam malo izvadio neku statistiku što se tiče strukture umrlih u bolnici. Dakle, gotovo svi, dakle svi osim jednog su stariji od 65 godina, svi imaju bar jednu kroničnu bolest, a što se tiče njihovog cijepnog statusa, oni su ili su necijepljeni ili im je od zadnjeg cijepljenja prošlo više od 6 mjeseci. Što znači govori onaj indirektni dokaz da ono što govore stalno, da se ljudi kojima je prošlo više od 6 mjeseci od zadnje doze da se trebaju cijepiti, pogotovo ovi koji spadaju u te rizične grupe. Što se tiče cijepljenih u Krapinsko-zagorskoj županiji, ja sam izvukao podatke, znači za lipanj i za srpanj. Dakle, u lipnju smo imali 73 osoba koje su se cijepile, u srpnju 211, ali to je zapravo uglavnom posljedica cijepljenja u domovima. Ja sam hodao u domovima, mi smo tamo cijepili ove starije ljude kojima je zapravo to najvažnije. Ja sam zvao dosta domova, većina domova mi se javila, ja sam bio u tim domovima, još sam mi ostala dva doma. Neki domovi kojima sam zvao nisu mi se poslije, nisam imao povratnu informaciju da dođem, jer ljudi moraju pitati, znači od rodbinu, trebaju pitati korisnike da li se žele cijepiti. Ja, nažalost, ne možemo utjecati na to. Ne. Ja sam samo preporučio da se cijepi, zbog čega da se cijepi, zbog situacije koja je sad momentalno prisutna. I zbog ranjive populacije koja je u tim ustanovama boravi. Ono što je meni ostalo, da pozovem ljude da slušaju preporuku našeg Zavoda za javno zdravstvo i našeg prvog epidemiologa, doktora Lipovca, i da nije potrebno da se čeka novo cjepivo da bi se cijepilo, pogotovo oni koji su mlađi od 60 godina. Oni koji su stariji od 60 godina, a pogotovo oni još stariji životni dobi preko 75 godina, 80 godina, su rizična skupina i za njih se svakako preporučuje, ako su i cijepljeni sa dvije doze i sa booster dozom i ova četvrta doza o kojoj je govorio doktor Lipovac. Tu je doktor Lipovac i pročitao neke preporuke koje su vezane za naše ustanove socijalne skrbi, pa isto tako pozivam sve da se njih pridržavaju. Ono što je jedino dobro u ovoj priči sada, da u posljednjih tjedan dana stagniramo sa brojem oboljelih i da se mi nadamo da je to vrh zapravo epidemije na području Krapinsko-zagorske županije i da će ona sad početi padat, bez obzira što će se veliki broj naših sugrađana vraćati sa godišnjih odmora i sa mora, i da ćemo zapravo početak nove školske godine dočekati u nekom boljem epidemiološkom stanju i da ćemo novu školsku godinu krenuti bez ikakvih mjera što se tiče samih škola. To je naša želja. Vjerujemo da će to i tako biti. Ono što nas čeka na jesen i na zimu, to ne zna nitko. To ne može niti struka predvidjeti, pa naravno onda niti ja. Ono što bih jedino htio reći, da kao što je i rekao sam ravnatelj bolnice, da mi sad smo nekako u kontinuitetu na 14, 16, 18 hospitaliziranih u bolnici, da u prosjeku 1 do 2 pacijenta preminuju, i ja koristim priliku da izrazim sućut njihovim obiteljima, da jedan ili dva pacijenta su tjedno na respiratoru i na high-flow uređaju, i da se nadam da se taj broj neće povećavati, jer kao što znate i ono što smo prošli iskustveno, da kad je preveliki pritisak za hospitalizaciju u bolnicu, počne nam u drugi plan dolaziti ostale pretrage naših pacijenata i ne liječimo onda na adekvatan način pacijente od ostalih bolesti. Evo, ja se samo nadam da se to neće dogoditi. Pozivam ljude da se pridržavaju osnovnih mjera koje su raspisane, i da pogotovo naše
sugrađane starije životne dobi da izbjegavaju velike gužve i da se zaštite. Sutra ujutro bude temperatura oko 16 stupnjeva Celzijusa, po danu bude došla do 25. Dan bude sutra deždjeni, oblačni, puhal bude sjeverni vjetar. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Ako imate želju da bi došao neke snimiti nekako događanje, proslavu ili bi šteli pokazati svijetu s čim se bavite, nazovite na broj telefona 092-305-3857 pa smo se dogovorili kakaj i zakaj. Isto tako sve to morate vidjeti na našoj internet stranici zagorska.tv. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Zutra je subota i vidimo se u 7:30 i lučite nas. U očima